Paint Plus, pištolj za nanošenje boje, koji će vam pomoći obojati bilo što, bilo gdje i bilo kada, brzo i jednostavno. Prikrite neravnine i druge nesavršenosti na svojim zidovima, samostalno, uz pomoć Paint Plusa. S Paint Plusom možete bojati poput profesionalca u samo nekoliko minuta i za malo novca. Napravite u svome domu promjene kakve ste oduvijek priželjkivali.